i Svjetski dan izbjeglica. Naravno, nekoliko minuta u nedeljnom popodnevu kolege Adica Hadžića, on će biti danom u studiju. Vjerujem da vani prevladava neko oblačno vrijeme, danas je padala kiša, meteorolozi najavljuju dakle poboljšanje vremenskih prilika u noći sa nedelje na ponedjeljak, ali već kažu od sredine sljedeće sedmice nas ponovo očekuje sunčano i toplo vrijeme. Zašto vam ovo govorim? Zato što je to vjerovatno idealno vrijeme da iskoristite svoje godišnje odmor i da se uputite na neku od egzotičnih destinacija. To vam svakako može ponuditi i turistička agencija Golden Tours iz Tuzle. Slovačka Paragvaj završili su svoj susret sa rezultatom 0:2. Mire, ono o čemu mi razgovarali i svakako najavljivali prošli program televizije OBN. I evo Mirela, možda za sami kraj još da kažemo našim gledateljima koja je to web stranica i kontakt telefon. Web stranica je Golden Tours. Delboy i Rodi koji uvijek žele da budu milioneri i sljedeće, kako oni kažu, sljedeće godine u ovo vrijeme bit ćemo milioneri. Da svakako naši gledatelji. Eto vidjeli, dali smo vam dovoljno razloga da budete uz filmski i naravno serijski program televizije OBN narednih 7 dana. U nastavku slijede reklame. Nakon reklama sa mnom u studiju Selma Muć najavit ćemo vam novi sadržaj iz novog broja koji izlazi u srijedu, a bit će sa mnom u studiju Žarko Kandirož, naravno govorit ćemo o blizancima. Vidimo se nakon reklama. Da se Eka Aleksić i reality show zaista pati zakon braće kad gledanost u pitanju pozitivne kritike. Hvala ti puno. Eto, dragi gledatelji, čuli ste i mišljenje Selme Mulić kada je reality show u pitanju. Evo kratki format za ovaj reality show, ako još do sada niste imali priliku pogledati, evo da vidite koji je to termin, kojim danima i naravno još uvijek primamo prijave za naš rat bendova. Druga sezona će vrlo brzo početi, zato budite hrabri i pošaljite svoj prijavu. Vidjeli ste kratko najavu što vas očekuju pro televizije OBN do kraja godine. Dakle, rat bendova, dugo očekivani show, druga sezona. A u narednim minutama pričamo sa Žarkom Gambirom. Žarko, prije svega, dobar dan. Dobar dan. Ono ćemo čakako pričati i čega ćemo se dočekivati tokom vladavine. Dakle, opet kad govorimo o raku, znači uvijek se baziramo na... Čuli ste Žarkovo mišljenje kada je svjetsko prvenstvo u pitanju, blizanci, rakovi, nastavit ćemo dakle